Njegova ekscelencija monsignor Luigi Pezzuto, papin izaslanik u Bosni i Hercegovini, od danas je počasni doktor sveučilišta u Mostaru. Počasni doktorat dodijeljen mu je kao istinskom prijatelju Bosne i Hercegovine i svih njezinih konstitutivnih naroda i manjina. Luigi Pezzuto, nadbiskup je Rimokatoličke crkve i peti apostolski nunci u BiH. Počasnim doktorom proglasio ga je rektor sveučilišta u Mostaru, profesor doktor Zoran Tomić. Svjesni svoga vlastitog identiteta, promičemo susrete koji pomažu uzajamnom razumijevanju, upoznavanju i prihvaćanju drugoga. U viziji sveučilišta u Mostaru istaknuto je kako smo snažno predijeljeni stvaranju razvijene, visoko organizirane, integrirane i funkcionalne visokoškolske ustanove uključene u europski prostor visokog obrazovanja i europski istraživački prostor. Godinama monsignor Luigi Pezzuto održava izvrsne odnose i susrete s našim sveučilištem u Mostaru. Pomaže nam u uspostavljanju brojnih veza s drugim institucijama. Uvijek se rado odaziva našim pozivima i održavao je predavanja studentima i profesorima, te sudjelovao na međunarodnim konferencijama koje je organiziralo sveučilište u Mostaru. Svi su ti susreti i gostovanja bili puni optimizma, otvorenosti, suradnje i ljubavi prema čovjeku i stvoritelju. Bio nam je i ostao učitelj životnog dijaloga, ali nadasve prijatelj. Predsjednik stručnog povjerenstva i promotor novog počasnog doktora monsignora Luigija Pezzuta bio je profesor doktor Dragan Čović, koji ističe kako ovu svečanost i sam čin treba doživjeti i prihvatiti kao afirmaciju vlastitih načela i ciljeva koje postavljamo sebi i sveučilištu, u vjeri da ćemo na ovakav način ustrajati u provedbi temeljnih i općih vrijednosti. Kao apostolski nunci i predstavnik Svete stolice u Bosni i Hercegovini, Luigi Pezzuto je od samog početka predano radio na promociji i zajedničkog dobra, zagovora poštivanja prava i dostojanstva za sve, oslanjujući se na kršćansku doktrinu jednakosti i solidarnosti među ljudima, znajući da se samo na tim načelima može izgraditi istinski trajni sklad između ljudskih zajednica. Snažno se zalagao i zalaže za uspostavu društva mira i blagostanja, ponajviše u smislu da konstitutivni narodi Bosne i Hercegovine napreduju na putu pomirenja i uzajamnog praštanja, jer je trajni istinski mir između naroda, ali i mir u Bogu, moguć postići samo traženjem oprosta, praštanjem i pomirenjem. Razvidan je stav da ka tome uzvišenom cilju Bosna i Hercegovina kao društvo mogu dovesti samo čiste kršćanske, a onda i evropske vrijednosti, kao što je snošljivost, odnosno tolerancija, koju svakodnevno moramo snažiti u međusobnim odnosima. Upravo zato monsignor Pezzuto uvijek i u svakoj prigodi ističe značaj rada na izgradnji tolerantnog ozračja i suradnje između tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. Njegova ekscelencija monsignor Luigi Pezzuto, počasni doktor sveučilišta u Mostaru, izrazio je veliku zahvalnost i počašćenost ovim svečanim činom. Obratio se nazočnima, pozvao na strpljivo traženje istine i pravde, te ustrajnosti u borbi za mir, dijalog i pomirenje. Le università, come del resto ogni istituzione scolastica, esistono in funzione degli studenti. Per questo la dichiarazione sull'educazione cristiana del Concilio Ecumenico Vaticano II. Sveučilišta, kao i bilo koja druga obrazovna institucija, postoje poradi studenata. Iz toga razloga deklaracija o kršćanskom odgoju drugoga Vatikanskoga sabora, čiji je naslov Gravissimum Educationis, svečano potvrđuje sveopće i neotuđivo pravo ljudskoga bića na obrazovanje.
devono essere aiutati a sviluppare armonicamente le loro capacità fisiche, morali e intellettuali. E ancora, i giovani... S tim u svezi, u spomenutome koncilskom dokumentu, doslovno stoji: mladim ljudima mora se pomoći u skladnom razvoju njihovih fizičkih, moralnih i intelektualnih sposobnosti. Dalje stoji u dokumentu: mladi također moraju biti uvedeni u društveni život kako bi se mogli uklopiti u različita područja ljudskoga suživota. Stoga, pozdravljajući studente koji studiraju na ovome sveučilištu, poručujem im da ih osjećam kao braću i kolege. I premda je moj današnji doktorat honoris causa, a ne laboris causa poput njihovoga, ipak me smješta u istu jezgru ove akademske obitelji. Njegova ekscelencija monsignor Luigi Pezzuto rođen je 30. travnja 1946. godine u mjestu Squinzano na jugoistoku Italije. Zarađen je 1971. godine, diplomirao je teologiju, a u diplomatsku službu Svete Stolice ušao je 1. travnja 1971. Od danas, 10. ožujka 2021. počasni je doktor sveučilišta u Mostaru. Počasni doktorat jednoga sveučilišta najviše je počasno priznanje koje Senat proglašava, izniman je akademski događaj, a ujedno je važan i za cjelokupno društvo. Diplome počasnih doktora pisane su latinskim jezikom i svečanije su od ostalih diploma, a ovjerene su potpisom rektora i promotora te opečaćene suhim žigom sveučilišta.